Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate vijesti Mreže TV. Ministar mora, prometa i infrastrukture Oleg Butković i župan Krapinsko-zagorske županije Željko Kolar održali su u Krapini sastanak na kojem su razgovarali o temama koje se tiču prometne i željezničke infrastrukture na području županije. Nakon toga je u Konjšćini potpisan ugovor za izvođenje radova za projekt obnove državne ceste DC24 dionice Zlatar Bistrica-Konjšćina, čime će biti riješene muke stanovnika tog dijela Krapinsko-zagorske županije, jer je navedena dionica u izrazito lošem stanju. U Krapini je održan sastanak na kojem je razgovarano o nastavku infrastrukturnih projekata u željezničkom i cestovnom prometu. Zahvaljujem se županu na jako dobrom sastanku. Mi smo prije bili kod gradonačelnika Krapine. Kratko, prošli smo teme sa njim. Ovaj sastanak sa županom je bio jako dobar jer dugo vremena ga već dogovaramo, ali prilikom potpisivanja jednog od najvećih željezničkih infrastrukturnih projekata Zaprešić-Zabok koji smo potpisali prošli tjedan u Zaboku, dogovorili smo da se trebamo brzo naći, našli smo se i razgovarali smo o najbitnijim prometnim temama ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji, o nastavku svih infrastrukturnih projekata u cestovnoj ili u cestama i u željeznici. Na dnevnom redu bio je i nastavak gradnje brze ceste Mokrice-Popovec dionice Bedekovčina Zlatar Bistrica s nastavkom do Marije Bistrice. Razgovarali smo o nastavku izgradnje ceste prema Zlatar Bistrici koja bi trebala biti gotova do kraja sljedeće godine i nastavku toga projekta jednim dijelom prema Brezničkom Humu i Popovcu, naravno i ovom dijelu prema Mariji Bistrici koji se projektno priprema. Razgovarali smo i o cesti Zabok-Krapina za koju su osigurana sredstva. Otvorili smo tu prvu fazu, a druga faza ide nakon rješavanja imovinsko-pravnih odnosa do kraja ove godine u natječaj za izvođenje radova. U Krapinsko-zagorskoj županiji je stav da je nastavak gradnje brze ceste od Zlatar Bistrice prioritet i da ne bi smjelo biti zaustavljanja te gradnje. Znamo da kad završimo Zlatar Bistricu do kraja sljedeće godine, da je izuzetno zahtjevna i skupa kompletna dionica i sa spojem na Breznički Hum i sa spojem na Popovec, ali ono što smo se danas usuglasili, a to je da osiguramo kontinuitet i da se pokuša kontinuirano nastaviti sa radovima barem u nastavku do Marije Bistrice. I to je ono što nas posebno veseli i ako bi imali ikakav uvjet, ako to uopće bi ga mogli postavljati, onda bi to bio taj, ali na svu sreću ministarstvo i Hrvatske ceste imaju apsolutno sluha za taj projekat i vjerujem da ćemo se toga i držati. Na dnevnom redu bile su još neke ceste koje su važne za Krapinsko-zagorsku županiju. Ono što nije ministar napomenuo, a to je nastavak radova na državnoj cesti od Zagorskih sela do Razvora. To je jedna dionica koja ima spremnu projektnu dokumentaciju, rješavaju se u postupku rješavanja imovinsko-pravni odnosi i ako bude sve u redu, možemo očekivati tamo negdje na ljeto da bi bio spreman tender za javnu nabavu. Nakon sastanka u županovom uredu u Krapini, ministrov obilazak nastavljen je u Konjšćini gdje je potpisan ugovor o rekonstrukciji državne ceste DC24 na dionici od Zlatar Bistrice do Konjšćine u dužini od 8,6 km. Ta rekonstrukcija treba krenuti ovih dana, a rok za dovršetak radova je 14 mjeseci. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Grabar-Kitarović te pokroviteljstvom Međunarodne udruge kontrolera i Hrvatske gospodarske komore u Zagrebu je održana peta međunarodna konferencija o kontrolingu. Cilj konferencije već je tradicionalno predviđanje najnovijih trendova iz svijeta kontrolinga. Stručnjaci iz Njemačke, Poljske, Slovenije te Bosne i Hercegovine podijelili su svoja iskustva s hrvatskim kolegama. Kontroling, korak ispred vremena, slogan je i naziv pete međunarodne konferencije o kontrolingu održane pod pokroviteljstvom Međunarodne udruge kontrolera, ujedno i najveće udruge kontrolera i menadžera u svijetu. Što radi kontroler sutrašnjice, kako digitalizacija utječe na razvoj kontrolinga, te koji je najveći zanemareni stvaratelj profita, samo su neka od pitanja na koje su stručnjaci iz područja kontrolinga dali odgovore ispred više od 200 sudionika konferencije. Mi od prvog dana zapravo dovodimo u Hrvatsku najbolje strane i domaće predavače, prvenstveno praktičare,
Tako da u principu sve što se u kontrolerskoj zajednici na globalnoj razini novo dogodi, to je gotovo u realnom vremenu tu kod nas. Na to smo jako ponosni, s tim da je konferencija zapravo samo jedna od karika tih puteva kojem nova napredna znanja iz kontrolinga dolaze u Hrvatsku. Glavna tema ovogodišnje konferencije o kontrolingu je digitalizacija, odnosno budućnost kontrolinga, koji se jako brzo mijenja u doba digitalizacije. Biznis se mijenja iz dana u dan, a IT tehnologija se mijenja iz dana u dan, što apsolutno direktno utječe na promjenu kontrolinga. Danas više ne govorimo o planiranju budućnosti, nego o kreiranju budućnosti. Kontroleri su data scientists. Sustavi za business intelligence postaju big data. Tako da budućnost kontrolinga je zapravo vrlo, vrlo uzbudljiva. Kontroling pomaže velikim, ali i malim i srednjim poduzećima da se mijenjaju, te se danas očekuje da promjene dolaze upravo iz područja kontrolinga. Kontroleri današnjice, a posebno kontroleri sutrašnjice, zapravo trebaju biti change manageri. Njihova pozicija je takva da imaju privilegiju da su prvi zapravo u poduzeću, ako ne i jedini, koji imaju apsolutno sve potrebne podatke da mogu vrlo brzo i efikasno zaključivati što treba mijenjati. Već tradicionalno na konferenciji je dodijeljena i nagrada za najbolji kontroling projekt u 2017. godini. Hrvatska može razvijati kontroling jednako brzo i temeljito kao i najrazvijenije svjetske ekonomije. Neki su od zaključaka s održane konferencije. Velika su ulaganja Hrvatskih voda u Sisačko-moslavačkoj županiji, od ulaganja u sustave vodoopskrbe do ulaganja u sustav obrane od poplava. Tako je u Hrvatskoj Dubici svečano u rad pušten pročišćivač otpadnih voda, a u Letovaniću je sagrađen i privremeni nasip koji će od poplava zaštititi 50-ak najugroženijih kućanstava i više od 100 objekata. Najugroženije područje Letovanića proteklih godina sustavno izloženo plavljenju sada može odahnuti. Nakon katastrofalne 2014. tijekom koje je Kupa plavila Letovanić čak 5 puta, sada će na bujelu rijeku zauzdati 800 metara privremenog nasipa. Novu vodnu građevinu obišli su generalni direktor Hrvatskih voda, Sisačko-moslavački župan i čelnici općine Lekenik. Zahvala gospodinu Đurokoviću na potpori u nizu projekata koji su evo u njegovom mandatu napravljeni na području općine Lekenik. Prvenstveno možemo govoriti znači o ovom objektu ovdje gdje se nalazimo u Letovaniću, o privremenom nasipu. No to nije jedino ulaganje Hrvatskih voda na ovom području. To je buduća izgradnja nasipa od, moram reći, znači cijelog dijela, znači cijelo, koji će pokrivati cijelo područje općine Lekenik, koji će se naravno vezati na područje grada Petrinje i naravno grada Siska pa sve do Karlovca. U suradnji Hrvatskih voda i Hrvatskih autocesta vrši se i sanacija potoka uz autocestu Lekenik-Zagreb od Vukojevca do Poljane Lekeničke. Tu je i podizanje državne ceste na Obetskom kanalu, ali i radovi na magistralnom cjevovodu Petrinja-Lekenik. U duljini od 19 km ovaj tjedan imamo tehnički pregled, tako da evo do kraja mjeseca očekujemo, tu je nositelj te aktivnosti privreda Petrinja. Velika su ulaganja od Hrvatskih voda, evo ja ću se zahvaliti na tome, svake godine Hrvatske vode u našu županiju ulažu od 150 do 200 milijuna kuna. To su ogromna sredstva, velike su to cifre. Ulaganja Hrvatskih voda su prilično velika na području Sisačko-moslavačke županije, ali najbitnije da evo i ovakvim nekim možda i manjim radovima, konkretno građanima, pružimo sigurnost. Ovih 1,5 milijuna kuna nisu u tom iznosu tako veliki, ali puno znače za ovih 50 domaćinstava i više od 100 objekata koji su do sada bili izloženi, mislim, jedno 5 puta poplavnim valovima, gdje su zasigurno štete bile i 10-strukovo veće od ovih ulaganja. Privremeni nasip u Letovaniću primjer je dobre suradnje Hrvatskih voda, županije, općine i lokalnog stanovništva koje je ustupilo zemljište za izgradnju nasipa. Đuroković ističe kako se tu neće stati. Znate da su i druga naselja još uvijek izložena opasnosti od poplava, kako lijeva, tako i desna obala rijeke Kupe. I nadalje nemamo sigurnost na području Drenčine i Moščenice. Stoga je i pokrenuta izrada studije utjecaja na okoliš za zahvat koji bi osigurao i ta područja, a već iduće godine planira se i krenuti u projektiranje nasipa. Uoči tematske sjednice Gradske skupštine na temu uspostave sustava gospodarenja otpadom, gradski zastupnik Nenad Matić
osvrnuo se na temu odlaganja otpada u Zagrebu. Istaknuo je kako nas u budućnosti očekuje velik problem sa zaštitom okoliša, a pozvao je sve političare da se dogovore oko rješavanja problema zbrinjavanja otpada. Uskoro će svi građani Zagreba, a i Republike Hrvatske, morati razvrstavati otpad. Gradski zastupnik Nenad Matić napomenuje kako su pojedine države ostvarile znatan napredak u izgradnji sustava prikupljanja i zbrinjavanja otpada. Što se tiče zbrinjavanja otpada, na nivou države se pokazalo kako se mijenjaju vlasti, kako se mijenjaju ministri, svako ide sa svojom strategijom pa je ne uspio dovršiti, jer da bi je završili morate biti bar 2 godine ministar. I zbog toga je grad Zagreb zakasnio u nekim akcijama, nešto i zbog svoje vlastite krivice i neaktivnosti, ali velikim dijelom je uzrokovano nedonošenjem dokumenata Vlade Republike Hrvatske. Sada imamo temeljne dokumente i počinje se rješavati problem. Uredba o gospodarenju otpadom stupila je na snagu već 1. studenog, a sa primjenom će krenuti 1. veljače iduće godine. Pa 1. veljače će se odlagati u kante koje će biti ispred dvorišta, u kvartovima i ulicama gdje će to biti, ali ako bilo što zapne u sustavu javne nabave, u sustavu odvoza od čistoće, bit će problem, jer ja čekam to dok vidim kako će čistoća odvoziti sve te kontejnere odvojeno, jer samo da vas podsjetim, evo, mediji su to objavili, imali smo primjer grada Samobora gdje ljudi odvojeno prikupljaju otpad, a onda se on odvozi iz jednih kamiona gdje se sve to pomiješa. U gradu Zagrebu sigurni smo to neće biti slučaj. Najteže će biti odlagati otpad starim osobama, stoga bi za njih trebalo pronaći odgovarajuće rješenje. Znam da im je sigurno teže to nositi, to postoje tehnički problem, ali to nisu teški tereti, baterije, plastične boce, eventualno papir, ali ono što je činjenica da će i oni novim sustavom naplate, gdje bi se naplaćivalo po proizvedenom otpadu, a ne po kvadraturi stana, jer jedna osoba može živjeti u stanu od 200 kvadrata i onda plaća kao da ih je 10 unutra, znači plaća po kvadraturi stana. Kada se taj sustav uvede, ta starija osoba će proizvoditi smeća jako malo, ono malo što bi ovim prijedlogom predala na zeleni otok bi se umanjio. Uredbu o gospodarenju komunalnim otpadom Vlada je usvojila na sjednici koja je održana 25. svibnja ove godine. Svi gradovi u Republici Hrvatskoj bi trebali nabaviti dodatne kante za otpad. O ovom godinama gorućem problemu u Zagrebu gradski zastupnici će ponovo raspravljati na tematskoj sjednici Gradske skupštine 20. studenog. Na 5. redovnoj sjednici Gradskog vijeća Svete Nedjelje raspravljalo se o aktualnim problemima, a jedan od njih vezan je i za reciklažno dvorište, točnije za zbrinjavanje azbestnih ploča. Istraživanja su pokazala da čestice azbesta, takozvana prašina azbestnih igličastih vlakana, koje se oslobađaju u zrak nakon dužeg vremena kod ljudi izazivaju teške kronične bolesti, pa i smrt. U prepunoj gradskoj vijećnici izmjenjivala su se pitanja važna za grad Svetu Nedjelju. Vijećnici su iskoristili aktualni sat kako bi postavili pitanja gradskim čelnicima. Jedno od pitanja bilo je zbrinjavanje azbestnih ploča. Na gradovima je, smatra oporbeni vijećnik Damir Halužan, da nađu lokaciju za skladištenje ovakve vrste otpada. Samo to si pogledajte, na svom teritoriju napraviti kazete i zbrinjavanje takvog otpada. Znači to već je riješeno prije par mjeseci i grad mora naći lokaciju. I nema više nikakvih, znači više se neće sufinancirati jer je bil rok do kad se sufinanciralo. Oni koji to nisu riješili, sad može eventualno grad na svoj teret ljudima pomoći. To vam je za informaciju. Znači ili se plaća po kilaži i taj iznos vam za jedan krov košta oko 8000 kuna. Jedan čovjek je imao evo takav slučaj da bi zbrinuo svoj otpad sa svog krova je 8000 kuna. A grad na gradovima je da što prije riješe, znači da nađu lokacije gdje da to spremaju. Iz grada naglašavaju da je problem zbrinjavanja azbestnih ploča riješen, odnosno da su u postupku izrade novog plana gospodarenja otpadom, gdje će biti spomenuto sufinanciranje odvoza tih ploča od strane grada Svete Nedjelje. To je za sada osigurano u našem reciklažnom dvorištu, znači svaki stanovnik može unutar 6 mjeseci dostaviti 200 kila znači, težine azbestnih ploča. A ostalo će se zbrinuti kroz neki drugi ovaj program. Postoji još firma koja ima ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša koja besplatno odvozi te salonitne ploče, odnosno azbestni materijal. Međutim, u kontaktu s tom firmom rekli su da više ne, da nemaju ugovor. A što se tiče, ja bih tako rekla, nekakvog sufinanciranja, znači iznad ovih 200 kila koje može ovoga svako kućanstvo svaki 6 mjeseci dovesti na naše reciklažno dvorište,
Mi smo sad u postupku izrade novog plana gospodarenja otpadom kako bismo postojeći plan uskladili sa planom gospodarenja otpadom Republike Hrvatske. Pa sam tako dala primjedbu izrađivaču da stavi jednu neobveznu rečenicu u plan, neovisno o tome što to zakon ne propisuje, da ovoga se može sufinancirati odvoz tih salonitnih ploča, a sa svrhom ovoga zaštite okoliša. To bi bila nekakva dodatna usluga našim građanima, jel? Znači, to je jedna rečenica koja nikoga ne obvezuje. Na prijedlog gradonačelnika, dakle u proračunima za iduća razdoblja, moći će se ugurati takva sredstva za zbrinjavanje tih azbestnih ploča, ali s obzirom na činjenicu ono što je rekla gospođa Rožek, neće svi ljudi ići odmah u rekonstrukciju svojih krova, nego dakle ono što se snimi na terenu, dakle oni krovi koji se budu sanirali, razliku iznad tih 200 kila ili u cjelokupnom iznosu, nebitno, dakle moći će sufinancirati grad. Onaj ko se time bavi će odvest na neku lokaciju, znači onaj ko ima dozvolu da može zbrinuti taj otpad. To je sad u postupku izrade, taj plan gospodarenja, stavit ćemo jednu tak neobveznu rečenicu koja nikoga neće obvezivati, ali dakle na prijedlog gradonačelnika gradsko vijeće će moći osigurati sredstva u proračunima za to sufinanciranje. Sad kad će se ići u izgradnju novog reciklažnog dvorišta, što sigurno će se predvidjeti takva lokacija, da se najprije stave u posebne vreće te azbestne ploče, odnosno salonitne, i nakon toga onaj koji ima dozvolu odvešće za zbrinjavanje. Mislim da će to biti jedno dobro rješenje. Zabrana proizvodnje, prometa i upotrebe azbesta i materijala koji sadrže azbest u Republici Hrvatskoj stupila je na snagu 1.1.2006. godine, a još se vode rasprave oko njegovog zbrinjavanja. Slijedi pregled kratkih vijesti. Gradonačelnik Milan Bandić sastao se s delegacijom općine Srebrenica. Predsjednik općine i Srebrenice istaknuo je kako su se okupili kod gradonačelnika Zagreba da ga obavijeste da će postati počasni član grada Srebrenice, te da mu se zahvale na suradnji i na svemu što radi za njih. Skupština općine Srebrenica zaprimila zahtjev od Bošnjačkog nacionalnog vijeća grada Zagreba i njihovih prijatelja da se gospodinu gradonačelniku otkloni nepravda, vrati mu se status počasnog građanina Srebrenice zbog nekih ranijih političkih dešavanja, dakle napravljen nam propust. Mi smo došli obavijesti gradonačelnika da smo zaplanirali za narednu godinu, za mjesec mart, svečanu skupštinu gdje ćemo biti ponovno uručeno počasno priznanje počasni građanin Srebrenice i da mu se zahvalimo na svoj saradnji i pomoći Srebrenici i srebreničkom stanovništvu koje je gradonačelnik do sada činio ovih proteklih 10 godina. Turistička zajednica Ivanić-Grada ovih je dana na 6 lokacija na području grada Ivanić-Grada postavila infoploče Škrlet s ciljem senzibiliziranja i informiranja domaćeg stanovništva, turista i posjetitelja o važnosti autohtone sorte vina Škrlet za to područje. Infoploče Škrlet postavljene su kod bolnice Naftalan, kod hotela Sport na trgu Vladimira Nazora u Ivanić-Gradu na imanju Kezele, kod kleti Stari mlin u Kloštar Ivaniću te kod vinarije Voštinić-Klasnić. Bjelovarsko-bilogorska županija priprema se za predstojeću zimsku sezonu kako bi se saznalo koje su sve preventivne operativne mjere za slučaj ekstremnih vremenskih uvjeta i njihovih posljedica. Održan je sastanak svih nadležnih službi koje upravljaju vodnom, cestovnom i energetskom infrastrukturom. Bjelovarsko-bilogorsku županiju u proteklom su razdoblju pogodile brojne elementarne nepogode, počevši od poplava, tuča pa sve do ekstremnih suša. U svim tim nedaćama stanovništvo se oslanja na brojne službe koje se brinu o osiguravanju normalnih životnih uvjeta. Sve te službe moraju biti spremne i za nadolazeće zimske vremenske uvjete. Rečeno je na sastanku svih nadležnih službi koje upravljaju vodnom, cestovnom i energetskom infrastrukturom. I ove godine, dakle, područje Ureda za zaštitu i spašavanje Bjelovar, Bjelovarsko-bilogorska županija i sve jedinice lokalne samouprave, pozvani smo svi na jedan zajednički sastanak gdje će se prezentirati spremnost svih onih koji brinu, znači, o infrastrukturi na ovom području koja je potrebna za nesmetano odvijanje svih aktivnosti. Isto tako oni koji brinu o opskrbi energentima i svi oni koji brinu o zdravlju građana na području županije. Svi su pozvani izvijestiti da li su spremni za naredno razdoblje. Stanovnici Bjelovarsko-bilogorske županije mogu biti sigurni.
Svjedoče tome i rezultati službi ostvareni u proteklom razdoblju. Nakon ovakvog jednog radnog sastanka nismo imali značajnih nedostataka sustava. Mislimo da su službe koje su deklarirale svoje sposobnosti, kapacitete i spremnost to i učinile. Kao što znamo, nije bilo gotovo nikakvih poremećaja i bilo je sve ono što je i napisano provedeno. Dio tog sustava su i vatrogasne snage. Jedna je to od nekoliko službi koja na teren izlazi 24 sata na dan. Imamo dobrovoljni dio i profesionalni dio, pa onda i taj dio trebamo uzeti u obzir. U našoj županiji imamo 90 profesionalnih vatrogasaca u 4 postrojbe operativnih i 980 vatrogasaca ukupno operativnih na županiji. Dakle, ovih 90 može intervenirati odmah, a ovi ostali se skupljaju prema operativnom planu. Protekle 3 godine dobre su za bjelovarsko-bilogorske vatrogasce. Zabilježen je naime pad intervencija za 20%. I Kutina je spremna za početak zimske sezone na gradskim prometnicama. Utvrdio je to prvi čovjek grada prilikom obilaska pogona tvrtke koja će i ove godine u Kutini u svojoj nadležnosti imati zimsku službu. Gradonačelnik Kutine Zlatko Babić i predstavnici gradskog odjela za komunalni sustav pregledali su vozila i opremu koju je pripremila tvrtka Lonja Struk, koja će i ove godine brinuti o održavanju gradskih cesta u zimskim uvjetima na kutinskom području. Ovo što smo danas vani vidjeli je zadovoljavajuće. Čak oprema koju su nam pokazali, znači u dijelovima ovih traktorskih radica je više po broju komada nego što je to zahtijevano po ugovoru. I još su najavili dodatnu opremu da će nabaviti, što će biti više nego što je ono minimum koji zahtijeva ugovor. Iz toga se da vidjeti da su Lonja Struk potpuno spremna za održavanje cesta tijekom zimskih uvjeta. Da su poduzeli sve kako bi spremno dočekali zimu na gradskim prometnicama, ispred Lonje Struk, tvrtke koja će obavljati taj posao u Kutini, tvrdi i voditelj njene zimske službe. Pa kako nam od 15.11. počinju zimski uvjeti na cestama, Lonja Struk je pripremila opremu prema ugovoru i operativnom planu zimske službe Kutine. Raspolažemo sa svom potrebnom opremom i sa na skladištu materijala, sa nekih 100 tona soli i 50 tona agregata. Uzelj je naveo kako će ove godine na raspolaganju imati 6 ekipa, koje će se brinuti o stanju na 170 km gradskih prometnica, te na 50 parkirališnih mjesta. Predstavnici Kutine kroz nekoliko će dana obići i komunalne servise Kutina, koji će biti zaduženi za čišćenje nogostupa u gradu, te gradskih parkirališta. Obilježena je 26. godina od početka sudjelovanja albanskih branitelja u Domovinskom ratu. U povodu te značajne obljetnice otvorena je izložba fotografija koje su prikupljane tijekom 26 godina, a koje su nastale od 1991. do 1995. godine. Prošlo je 26 godina od početka sudjelovanja albanskih branitelja u Domovinskom ratu. Zahvalu u sudjelovanju u obrani domovine došao im je odati i zagrebački gradonačelnik. Onda se samo može zahvaliti našim prijateljima i mojim prijateljima Albancima što su ponosni na svoje albanske korijene, na svoj albanski narod, na svoju albansku ishodišnu točku i naciju, ali se ponose i hrvatskom domovinom. I zato im od srca hvala. I njih 87 su gradili vječno u temelje Hrvatske države svoju čast, svoje dostojanstvo i svoj ponos. U povodu obljetnice otvorena je izložba fotografija čiji je autor predsjednik Unije Albanaca i Udruge Albanaca Domovinskog rata. Istaknuo je kako su fotografije nastale u vrijeme operacije Oluja, a većinom su na njima Albanci. Što je vidljivo iz ove fotodokumentacije da je postojala prva albanska dobrovoljačka brigada koja je imala više od 550 pripadnika i koja se borila u Ličkom području. Ukupno Albanaca u Hrvatskoj je učestvovalo kod dragovoljci oko 3000, 87 poginuli, 36 nestali i više od 300 ranjeni. Čolaku je napomenuo kako će ova izložba biti predstavljena i u drugim županijama, od Istre do Slavonije. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodnu večer.